Hej ljudi, dobrodošli svima na još jedan video ovdje na kanalu. Danas imamo vijesti od kojih obožavateljima brže kucaju srca. Naš sjajni Petković zablistao je u gradu Mozarta, Salzburgu, i 2 puta ostavio traga, dostigavši Oršića na povijesnoj klubskoj ljestvici najboljih strijelaca. Ali prije detalja ostavite like, pretplatite se na kanal i aktivirajte zvono, ne propustite ništa o našoj momčadi i hrvatskom nogometu. To uvelike pomaže u jačanju kanala i motivira nas da vam donosimo sve više sadržaja. Sada razgovarajmo o ovoj nevjerojatnoj pobjedi. Petković je u Salzburgu, koji je poznat kao dom velikog skladatelja Mozarta, priredio pravi šou. Postigao je 2 važna pogotka, koje zovemo Mozart kugle u čast grada. Ova 2 pogotka nisu bila samo ključna u pobjedi u gostima, već su mu omogućila i postizanje povijesne prekretnice u klubu. Ovim golovima Petković je sada bok uz bok Oršiću na ljestvici najboljih strijelaca u povijesti naše momčadi. A za one koji tu priču ne poznaju dobro, Oršić je prava legenda kluba, tako da je dostizanje ove razine nešto ogromno. Petković je pokazao da ima oko za gol i kvalitetu potrebnu da bude među najvećima. Igrao je dobro već neko vrijeme, ali ovaj nastup bio je onaj koji će navijačima dugo ostati u sjećanju. Kad malo pričamo o utakmici, utakmica protiv Salzburga nije bila laka. Igrati u gostima protiv jake momčadi poput njih uvijek donosi izazove, ali Petković je bio inspiriran. Kod prvog pogotka pokazao je smisao za postavljanje, anticipirao obranu i iskoristio odličnu kolektivnu igru. U drugom je bio onaj tipični centarforski potez, gdje je dominirao, okrenuo se i precizno završio, ne dajući priliku vrataru. Bila su 2 pogotka igrača koji je na vrhuncu. Osim što je bio odlučujući kod ovih golova, Petkovićev učinak ide dalje. Pokazao je vodstvo na terenu i vukao momčad naprijed kada nam je to bilo najpotrebnije. A ova pobjeda, u tako simboličnom okruženju kao što je Salzburg, samo jača samopouzdanje momčadi za ostatak sezone. Navijači su već u euforiji na društvenim mrežama i to s razlogom. Vidjeti igrača koji je dosegao Oršićevu prekretnicu neizmjeran je ponos za sve nas. I ne možemo, a da ne kažemo da je ovom pobjedom moral momčadi na vrhuncu. Osim golova, Petković je, čini se, pronašao svoju najbolju formu, a tome je pogodovala cijela momčad. Svjedoci smo posebnog trenutka u sezoni, gdje se dijelovi slažu na svoje mjesto, a prikazani nogomet je vrlo solidan, i obrambeno i napadački. Sada je veliko pitanje, što je sljedeće za Petkovića? Već je pokazao da je jedan od najvećih, no može li i dalje? Vidimo li najbolji trenutak njegove karijere? Može li, doista, prestići Oršića po broju golova i postati najveći strijelac u povijesti kluba? Želim čuti od vas, dečki. Što mislite o ovom postignuću? Ima li Petković još puno toga za ponuditi momčadi i navijačima? Ostavite svoje mišljenje ovdje u komentarima. Zaista želim znati što mislite o ovom povijesnom trenutku za našeg najboljeg strijelca i kako on može utjecati na ostale sezone igre. I prije zatvaranja, još jednom, ako još niste lajkali, sada je vrijeme. To uvelike pomaže u jačanju kanala. I naravno, pretplatite se kako ne biste propustili novi sadržaj o našem timu. Uključite obavijesti, jer ovdje možete biti u tijeku sa svime iz prve ruke. Ljudi, ovdje ću stati, ali ostanite s nama i uskoro ću vam donijeti više vijesti o našem nogometu. Veliki zagrljaj i vidimo se u sljedećem videu. Navijači, samo da vam se zahvalim na ovakvoj prekrasnoj atmosferi koji nam svaki put pokazate da ste vi naš 12. igrač. Hvala vam puno i vidimo se u Zagrebu.